Osmočana porodica Miljević u Novoj Orlovači preživljava od nešto dječjeg dodatka i socijalne pomoći koju dobija najstariji član domaćinstva. Kako nam je ispričala Dragana Majstorović, majka tri sina i dvije kćerke, dodatni prihod za preživljavanje obezbjeđuje joj muž nadničenjem. Živimo od 260 maraka dječjeg dodatka, muž radi na dnevnice. Zahvala bih svima iz DNS-a na ovako lijepoj posjeti. Ovo mi puno znači i veoma sam zahvalna. Zbog nezavršene kuće ova porodica još uvijek živi u lošim uslovima. Najveći problem im je, kako kaže domaćica Dragana, to što nemaju kupatilo. Najpotrebnije mi je kao majki sa petero djece, znači voda i kupatilo. Jer to je jako strašno kad dođe ljeto da čovjek nema gdje da se istušira ili recimo kad dođe taj zimski period, voda zaledi, zamrzne, terasa je, stepenište, ne daj Bože, dijete može kliznu se, pasti. Mislim, ja uvijek ono što glasam to je voda i kupatilo, da je najpotrebnije što se tiče mene. Pružanje pomoći socijalno ugroženim su redovne aktivnosti koje provodi DNS, a zahvaljujući aktivistima stranke. Prepoznajemo najugroženije porodice, a onda kroz humanitarni rad i dobrovoljne priloge nastojimo da im olakšamo težak život, rekao je Dragutin Rodić, kandidat DNS-a za gradonačelnika Prijedora, koji je danas posjetio porodicu Miljević i obećao više od danas uručene pomoći. Demokratski narodni savez će i u buduće vršiti ovakve aktivnosti. To ne radi samo Demokratski narodni savez, nego rade svi ljudi koji su na određenim dužnostima, a ispred Demokratskog narodnog saveza. Rade to i putem udruženja penzionera i putem boračke organizacije i direktorice škola i centar za socijalni rad, što pokazuje našu osnovnu politiku, a to jeste politika brige za čovjeka. Tako da danas, evo, drago mi je što smo bili u prilici da donesemo ovaj skroman poklon, mislimo da će im uljepšati makar za izvjesno vrijeme prilike u kojima žive, a ono što ćemo u budućem periodu pokušati da riješimo i ono što je najneophodnije, danas smo čuli da je potrebno i kupatilo, pa ćemo pokušati humanitarnim prilozima da obezbedimo sredstva i za to. Ranko Jakovljević, predsjednik savjeta mjesne zajednice Orlovača, u čijem je sastavu i naselje Nova Orlovača, rekao je da se ovoj porodici ranije pomagalo kroz aktivnosti mjesne zajednice. Mi inače programski imamo to da obilazimo porodice koje su najugroženije i rješavamo to, insistiramo i preko boračke organizacije i insistiramo sa penzionerima, gdje god možemo mi uliječemo i rješavamo probleme. Praksa pružanja pomoći i sistemskog rješavanja problema ugroženih porodica u DNS-u je prisutna od samog osnivanja ove političke partije, jer, kako kažu, socijalna politika je vrlo važan dio sveukupnog programa ove stranke.